Kvajn s Marija, evo počinjemo. Čekamo fra Marina da nas se uključi. Evo ga. Evo nas. Kvajn s Marija. Uvijek i hvaljen. E, me čuješ dobro? Čujem i vidim. I vidim. I vidiš me dobro, to je najbitnije. To je najvažnije, da. Eto, kako je? Dobro, malo je vruće, iskreno, ali dobro, eto. Dobro, Bogu hvala. Neću se žaliti previše. Znači, klima baš ne radi previše ovoga. Kad bi bilo klime, onda bi bilo bolje, sigurno. Dobro, lijepo. Ništa, evo, znam da imaš puno obaveza, pa da odmah se bacimo ovoga. Prije svega, htio pomoliti, ako nije problem, eto, da ovaj razgovor bude plodonosan. A prije svega, pošto je danas Marijan Đoska, eto, htio bih preporučiti sve obitelji, sve muževe i žene u njezin zagovor, eto. A pone prije one koji imaju probleme, možda u braku i tako, u tim stvarima. Možemo? Možemo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, molim za grešnike, sada i na času smrti naše. Neka nas Duh Sveti vodi, eto. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pa eto, da svi znaju, imam i vode. Mislim, ko je slušao moje live-ove zna zašto sam ja to pokazao, jer sam uvijek imao vodu uz mene, tako da, eto, mogu biti sigurni sada da pijem vodu. Dobro, super. Pa eto, reci. Početi, može, se slažiš, pa eto, prvo, možda najteže pitanje je ovoga, tko bi bio Marin Berišić, ukratko. Ukratko, eto, ja sam fra Marin, imam 23 godine, rođen sam u Zagrebu, pa prešao bi odmah, ušao sam u sjemenište s 15 godina, tako da je već skoro 9 godina kako sam u samostanu, skoro pola života, tako da, eto, zanimljivo je. A ušao sam u sjemenište, eto, prije svega bih rekao možda da zahvaljujem moje obitelji koja mi je prenijela nekako tu vjeru svojim načinom života, svojim odlaskom možda na svetu misu. Ali iz druge strane vjerujem da djeca kada navrše neku dob gledaju primjere drugih ljudi, ne samo svojih roditelja. Mislim, tako je u psihologiji. Pa onda, mislim da sam, eto, pošto dolazim iz jedne obitelji koja je tradicionalna, mogu bi to tako reći, gdje ima svećnika, gdje nisam ja jedini sad, ne znam, crna ovca u toj cijeloj priči. Tako da sigurno sam vidio primjer mojih rođaka, mojih tako nekako prijatelja koji su, eto, svećenici ili redovnici, tako da Duh Sveti, Bog djeluje isto preko ljudi. Vjerujem da je u tim trenucima nekako, još dok sam bio mali, usadio taj poziv. A što idem dalje u mojem pozivu, sve više i više se uvjeravam da nije bit poziva, u smislu da ja nosio habit ili ne, nego je bit koliko sam ja spreman biti svet. Zato što vjerujem da je i laici koji nisu možda redovnici ili redovnice su upravo pozvani na svetost. Tako da, kažem, što idem dalje, uvjeravam se da sam pozvan biti svet. I da habit ne treba predstavljati neku odbojnost i različitost između mene i drugih ljudi, nego upravo to svjedočenje koliko sam ja spreman ljubiti i biti svet. Ukratko to. Završio sam 4 godine računalni tehničar u strojarstvu u Varaždinu i nakon toga sam otišao u Italiju i bio sam tamo 5 godina. Završio sam 2 godine filozofije tamo, tako da, eto, ispričavam se, ljudi me poznaju zato što volim filozofirati, ali dobro. To sam ja, pa eto, sada sam u Zagrebu, trenutno u mojoj župi, rodnoj župi gdje sam se krstio i nadam se da će sve biti dobro, nastavljam studiju u 10. mjesecu, tako da, eto, nastavljam teologiju i tako. Super. A slobodno ti meni postavi pitanje, jer ja možda dok pričam zaboravim ili tako. Bez brige, sve ovoga, posložno, već su pitanje pripreme, da? A eto, sam se dotaknuo... Koliko odgovora ima. Ja ću samo čupat knjige i ja ću ti davati odgovor. Dotaknuo si se, znači, redovništvo, svećeništvo. Dakle, koliko je tebi trebalo da razlučiš taj poziv i kako nekome pomoći da sam, znači, sam se sobom vidi ovoga,
da vuče život prema tome ili nekom drugom smjeru. Jer to je najveća, vidim, ovoga poteškoća danas, ta neka neodlučnost. Dakle, teško se muškarci pogotovo odlučuju na poziv. Pa iskreno vjerujem da se općenito muškarci ili žene odluči na bilo koji poziv. Što se tiče braka isto, eto, živio sam u Italiji i vidim da tamo, kako bih rekao, žive dosta sa svojim roditeljima, ne znam, na pune 30-35 godina, boje se izaći iz kuće i napraviti možda svoju obitelj ili čak odluči biti svećenik. Jer, na primjer, na mojoj godini neka moja subraća su puno stariji od mene. Ja imam samo 23 godine, neki imaju 45. Tako da mislim da je prije svega strah od odluke. Kako sam ja to odlučio? Pa mislim da, kako kaže ono, Bog izabra lude da ponizi mudre. Mislim da je upravo ludost jako bitna u ovome. Ali ne ona iskrivljena ludost. Mislim, ne kao patologija, nego nešto kao, rekao, ne bojati se riskirati. Ja znam često puta reći, onaj koji zna riskirati, zna i ljubiti. Vjerujem da je upravo, kako bih rekao, nekako to me potaknulo. Ja sam krenuo i to je to. Ono, nisam previše ni razmišljao možda. Jer da sam previše razmišljao, ne znam jel bi imali live sad trenutno, iskreno. Jer nekada gledam, ako gledam neke svece i to, mislim da razmišljanje nigdje ne dovodi, pretjerano razmišljanje nigdje ne dovodi. Potrebno je, i slažem se s tim jako, mislim da ne treba svugdje reći eto to je Bog, to je vjera, nego i vjera i razum. Jer mislim da su te, mislim, ima i crkveni dokument koji govori o vjeri i razumu, da su to nekako dva krila koja bi trebali voditi svakog vjernika. Kažem, možda je problem, jer ja vidim ovako, svetost nisu rezultati, nego pokušaj. Ja trebam pokušati u životu učiniti neki korak. Ako sam pogriješio, pa neće ništa biti. Niko te neće osuditi to, jer Bog ne sudi čovjeka koji će pokušati nešto učiniti u svojem životu. Jer veći problem od toga da mi pogriješimo je strah od toga. Znači, ostati na mjestu, a to nije dobro. Radi nekako, ako smijem to tako reći, pogriješiti, pa onda se ispraviti. Jer ispravni put upoznajemo jedino kada pogriješimo. Mislim, jer nekako je to normalno. Ali vidim, a drugi, kako bih rekao, možda znak da si na pravom mjestu je radost i sreća. Ali je samo ona emocija neka, eto, ja sam danas sretan zato što sam sad s tobom tu, pričam i to, nego nešto dubinski. Jer Krist uvijek daje nešto što je u dubini srca. Nije neka emocija koja prolazi, nego nešto što te drži na nogama iako ostale stvari ne funkcioniraju. Jer samostanski život nije savršen život. Ima puno i neslaganja često puta i nerazumijevanje. Jer 100 ljudi 100 čudi, ne bi se bez veze govorilo. Ne znači ako mi nosimo habit, eto sad smo svi sveci, sad smo svi dobri. Ne, svako, kako bi rekao, treba raditi na osobnoj svetosti. Ali ne bojati se, ne bojati se. Znači, riskira. To je to. Uvijek uz Krista, nikad svojim snagama i to. Ali naravno, ako je nekome potrebno vrijeme za razmisliti, ok, može, nije nikakav problem, ali mislim da je to. Ne bojati se. Da, to je najvažnije. Evo, dok piješ vodu, sljedeće pitanje postavim. Dakle, kako se ti snašao, znači, u toj zajednici? Dakle, bilo to jedan veliki korak. Pusti obitelj, prijatelj i tako dalje. I onda uči neko novo zajednicu, novu zajednicu. Pa, recimo, kako su zvali ti prvi dani i to cijela ta tvoja priča, ulaska u to sve. Dakle, jesi znači, se odmah ograničio o tome ili treba malo prilagodbe? Znači, ja sam došao iz Zagreba u Varaždin, a Varaždin je dosta manji od Zagreba. Znači, prije svega to mi je bio šok, jer tamo ono, ulična rasvjeta se gasi u 8 navečer. Mislim, jer je to samim time sve čudno bilo. Prvih 3 tjedna mi je jako, jako, jako teško bilo. Moram priznati. Moji su roditelji došli nakon 5. dana negdje. Bila je mala gospa, 8. 9. dana. Bio četvrtak, ja mislim, ako se ne varam. I ja sam on rekao, nemoj plakat samo, nemoj samo plakat. A tu je ono bilo knedla, ja sam ono, mislim da ću umrit. Čim sam ih vidio, suze ko... ono, mislim, i normalno je to bilo. Ono što je, kažem, bitno, jer vjerujem da je obitelj korijen svega. Često puta znam reći, a loši su svećenici. Mislim da bi prije svega trebali krenuti od korijena. Kakva nam je obitelj? Kako mi živimo u obitelji?
ja sam dobio potporu od moje obitelji, od mojih roditelja i vjerujem da je to meni ono bilo nekako vjetar u leđa da nastavim dalje. I bilo je poteškoća, bilo je krizi i svega, jer nekako kad si mlad imaš svoje neke potrebe i onda se u tom periodu, kad sam bio drugi srednji, onda se čak i mama razbolila, pa onda sve to utječe na tvoj duhovni, psihološki rast koji ono, trebaš se boriti s tim, ali sada mogu to razumjeti, tada možda nisam, da nekako Bog daruje milost u tim trenucima i nije nekako u tvojim snagama, nego koliko si ti spreman prepustiti svoj život njemu. Mislim, to sve zvuči nekako idealno, ja znam, ja sam svjestan toga, ali pokušam. Problem je tome što se mi na kraju bojimo naše slobode, jer kaže jedna talijanska pjesma, sloboda više, kao više te straši nego neki zatvor. Jer kad ljudima daj samo nešto ono, ograničeno, bit će sretni. Kad im daš da mogu birati, onda je tu velika kušnja. Tako da bilo je svega u sjemeništu, nije bilo sve savršeno. Živio sam sa, bilo nas je 16 u početku, ja sam jedini koji je nastavio dalje. Tako da, ono, s kim si takav si, s jedne strane. Ja ne sudim, oni su meni dalje prijatelji, ti koji su bili sa mnom u sjemeništu i oni su sad dobri dečki, vjernici, samo eto, nisu imali iste motive, iste ciljeve i to je tako bilo. Tako da sam skroz pao jedno vrijeme i duhovno i zbog svega toga, ono. Zato što nisam nikad to živio. Ali, kažem, ako neko pogriješi, opet se može vratiti na pravi put i to je, mislim, ljepota naše vjere i odnosa s Bogom. I Bog mi daje svakodnevnu šansu, svakodnevno mi daje mogućnost da budem bolji, da budem sveti. Tako mi je tad ono, pokušavao ukazati na neke sitnice i tako. I onda sam došao u Italiju i onda mi je to bam, novo sve, super, braća koja su ono full dobra i tako. Onda mi je to, Bog stvarno, nisam ništa talijanskog znao, ali to me Bog nekako nadario da učim, da štrebam, kako bi rekli, i onda to Bog, kažem, nagradi sve dobro i dao mi je braću stvarno ono, vrhunsko. Tako da mi je to dao, opet mi je pokazao, to jest, kako bi rekao, probudio sam opet moj poziv. Možda se ja nisam obratio, nisam ono nekako klasično obraćenje Svetog Pavla, nisam pao s konja, nisam vidio Isusa, ali bio sam vjernik od uvijek, tako da ono, došao sam. Ali mislim da Sveti Pavlo isto govori o tom svakodnevnom obraćenju koje je svako od nas pozvan. I ja, bilo koji vjernik ili obični čovjek koji možda ne vjeruje. Svakako. Pozvan se Italije, pa bi li mogao usporediti dakle, Italiju i Hrvatsku, ali naravno u duhovnom smislu, dakle, ako spredimo njihove i naše vjere. Pa eto, mislim da često puta mi imamo neki ideal u Italiji, jer je tamo papa, tamo su ono, svetišta, tamo je Padre Pio, tamo je Sveti Leopold, tamo je Sveti Anton, tamo su svi sveci. Imaju taj kult svetosti, to je istina, možda veći nego naši. Ja vidim naše majke, naši očevi koji su možda prošli neke kušnje i bio je rat i svega toga, koji su sigurno sveti. Možda nisu na kalendaru, ali su sveti ljudi. A mi nemamo možda taj način pristupa. Nama je Sveti Antun, Sveti Josip, Majka Bože, idemo. Mislim, Bogu hvala, dobro je sve to. Samo kažem, crkve su možda, imamo dosta mladih mi, ono što sam ja vidio. Ja sam ja bio na sjeveru Italije, pa onda možda tamo malo drugčija priča nego na jugu. I što se tiče duhovnosti u fratarstvu, mislim, malo je drugčije, nas bilo 50-ak tamo. A toliko kapucina u Hrvatskoj nema. Tako da veća je zajednica, možeš više nekako uložiti u sebe. Imamo dosta ljudi koji se brinu o nama. Znači, mi tu nemamo toliko ljudi da bi bili stalno uz nas. A tamo uvijek imaš nekog duhovnika, nekog fratra koji je za razgovor i tako. Ono, što se toga tiče, bolje jer ima više ljudi, ono, nekako su drugčijih i povijest odgajala, evo, to bi tako rekao. Nama je bio možda komunizam, više smo se uključili u župe, to nam je donijelo nekako i mogu reći tako i kruh i dalo nam je mogućnost da živimo, dok oni nemaju takav možda način života. Kapucini nisu poznati po tome da budu župnici, nego smo više pozvani biti u samostanu. Znači, naše pravilo je živjeti evanđelje u bratstvu. Ali naravno, gdje nas Bog zove, idemo. I upravo to nam je drugo pravilo. Gdje neće niko, ide kapucin, tako se govorilo prije. Tako da tu imamo župe, živimo tako na taj način, ali eto. Mi mladi smo ti koji trebamo mijenjati sebe da bi promijenili nešto. Jer ne mogu ja mijenjati starije fratre, jer jednostavno ne ide. Teško i sebe mijenjam, kamoli druge. Jasno.
Evo, spomenuo si Božji poziv, pa eto, kako je došao taj poziv, odnosno poticaj, evo da ti svakog dana snimaš te videe, komentare na Evanđelje dana, dakle, što je bilo pridačno, kako je to prijedno i kako to sada izgleda? Pa, da, prije svega, već duže vrijeme vodim stranicu na Facebooku sa jednim drugim subratom, tamo smo pisali komentare svakodnevne, jedan dan on, jedan dan ja. Dobro, to je došlo onako spontano, smo pričali, mogli bi kao raditi to, jer smo ovako onako počeli više koristiti Facebook i tako. I onda za vrijeme sad ove pandemije, to jest za vrijeme karantene i toga, da ja sam bio u jednom malom samostanu kod Venecije, gdje smo sve ugasili, nije ničeg nije bilo. I jedne večeri se molio, molili smo zajedničku molitvu i ništa, ja sam osjetio potrebu, osjetio sam da mi je nekako došla ta inspiracija, ono, mogu bi snimiti sutra video. Zašto? Jer sam ja vidio da neki drugi svećenici već duže vrijeme to rade, talijanski i tako. Nisam ja njih, kako bi rekao, išao kopirat, nego vjerujem da, kažem opet, Bog djeluje kroz svakoga i kroz najvećeg griješnika može ono, djelovati. To njemu nije problem. Tako da vjerujem da je ono, nekako se sve to zajedno spojili, tako sam snimio prvi video. Prvi dan proljeća je bilo, 21.3. I ništa, onda sam vidio feedback ljudi da je ono super, mogu bi nastaviti, tako i onda sam nastavio. I sad svakodnevno objavljujem, isto, ne znam, sad je 130 video negdje. Mislim, to je 130 minuta, ali ja mislim da sam potrošio 130 tisuća minuta da bi snimio ovih 130 minuta, jer mi je stvarno nekad ono... Mislim, ja ne bih rekao da je teško, nego trebaš dosta reći u jednoj minuti. Ja se trudim uhvatiti to cijelo nekako evanđelje, ne uspijeva uvijek, nekad uspije, nekad ne. I znao sam snimiti do 30 puta jedan video. Znao sam se čak i nažvicirati sam na sebe, ono, ne mogu pogoditi riječi čovječe. Ali dobro, onda se nasmijem i kažem, dobro, Bože, ti znaš, jer jedan duhovnik mi kaže, bitnost je vjernost u malim stvarima. I vidim da je ono, bitno da ja mogu dati ono što ja vidim u evanđelju, što meni Bog isto govori, jer mislim da drugi ljudi nisu po navodnicima drugi od mene i meni govori evanđelje i jako, jako, jako volim riječ Božju, jer mi je nekako taj putokaz i stvarno svjetiljka moje stazi. A mislim da ću možda sad ako, ne znam, ću ići malo na godišnji, to mislim da ću prestati nek možda tjedan. To mislim, još nisam odlučio, moram razlučiti, dobra ideja nije. Ali treba mi malo odmora isto, nekako ono, moram se sam sebi posvetiti isto, da bi mogao, kako bi rekao, napuniti baterije, ja isto praznim svoje baterije. Tako da, a dobro, kažem, ima vremena za to, kad će doći vrijeme ću odlučiti. Svako. Ali ja vjerujem da je znači taj doprinos poticaj svima nama, evo da još više čitamo sve to pismo. Pa ne znam, jesi ti možda primijetio da ipak mi katolici to jako, jako malo radi, znači više protestanti izučavaju čitati sve to pismo nego mi katolici. Ja mislim da će znači, štiti jedan veliki poticaj svima nama, ali još uvijek to nije na onoj razini na kojoj bi trebalo biti. Pa sigurno, mislim, crkva kao crkva je prije nekih stotinja godina, mislim, tek uvela neko, ajmo reći, studiranje riječi Božje. Više to bilo samo svećenici mogu i tako, uglavnom. Crkva rasti, to je lijepo, uvijek je crkva u pokretu i ono, hodočasti ovom zemljom. Tako da je lijepo što crkva je uvijek otvorena i što radi na sebi. A, da, nažalost, imamo Biblije doma i prije svega ja isto ne znam, doma isto imam Bibliju, ali i moje sobi često puta otvorena. Ne znam, psalam 118. I nikad to skoro niko ne pročita, nego to stoji kao on ukras, imam Bibliju doma i ja sam sad vjernik zato što jedi fratar, zato što imam Bibliju u sobi i to je to. Ali Papa Franjo kaže, uzmite evanđelje, barem ga samo pročitajte, to je 2 minute kao, a poslije će Bog djelovati. Ja znam, ljudima je teško, jer je teško razumjeti nekad tu riječ Božju. Sad zašto mogu biti... Puno razloga zašto je teško razumjeti. Živimo u ubrzanom svijetu, ne razmišljamo možda na isti način. Šta mene zanima, koliko je ovaca bilo, šta je vinograd, zato što ono, živim u gradu. Mislim, ali kažem, strah od biti sa riječi Božjom. Evo, mislim, strah, ne bi nazvao možda strah, ali ta ubrzanost. Nemamo strpljenja sami sa sobom i s Bogom. To je isto velika stvar. Nismo strpljivi s njim. Da, kažem, teško je razumjeti ljudima to, ali
čitat liturgiju dana. Ja volim to, zato kažem evanđelje dana, trudim se svakodnevno izbaciti taj video, ali ne treba sad ići, ne znam, tražiti po Bibliji neke svoje tekstove, nego uzimati ono što ti liturgija daje. Jer nas vodi kroz ovu godinu s tim nekim tekstovima koje je ona odabrala, koje imaju smisla i koje su bitne. Pročitati prvo čitanje iz Starog Zaveta, da, nekad je nerazumljivo, ali kažem, ili molite, uzeti psalam kao molitvu. To mi je nekako ono super, volim i ja to, meni isto pomaže psalam kao molitva. Jer zašto? Primjer, u psalmu imaš, kada si tužan, onda te digne, jer imaš, ne znam, Gospodine, ti si moja zaštita, ti si moja stijena, ne znam sad. Kad si sretan, tamo piše, ne znam, svi su me ostavili, tako. Znači, uvijek te drži, kako realno, uvijek konkretno da živiš ovdje gdje jesi. A ne trebaš sad ono, biti pun entuzijazma, kako kaže ono, riječ Božja, kamenito tlo i to puni entuzijazma i onda ništa. Znači, riječ Božja te uvijek drži onako spremno, otvorenog srca. Jer stvarno ne živi čovjek samo kruh. Mislim, današnji isto evanđelje govori o tome. Mislim, svakodnevno evanđelje govori nešto. Samo je pitanje koliko sam ja spreman ući u dubinu mojeg srca i mojeg života. Bog želi konstantno, vjerujem, svakodnevno ući u naše srce. A nažalost, ja prvi ne dopuštam svakodnevno. Ne dam mu baš mjesto. Dobro, to je posljedica grijeha i svega. Mislim, sad nećemo laziti u teologiju. Jasno. Evo, tako ćemo se samo jednog dijela ovoga, znači svega toga, mislim, to izučavanje Božje riječi, odnosno čitanje Božje riječi, sve to pisma i sve to druge stvari i pobožnosti možemo reći, dakle, sve manje toga imamo kod muškaraca, dakle, možemo reći da mi kikseve većinom, većinom vidimo žene u crkvi da mole, ne znam, da čitaju ovoga, kad se čitaju prvo, drugo čitanje i tako dalje, znači sudjeluju po božnostima, a muškarci malo manje. Evo, ne znam kako si ti možda primijetio tu neku krizu muženosti na duhovnom polju. Evo ovako, jedan stari frater je govorio, kada muškarac zove za bolesničko pomazanje, treba se odmah ići. A kada žena zove, i ako se ne ide odmah, ona će opet zvati. Jer muškarci, nažalost, mislim, to je za mene kao muškarac. Neko će mi reći, a ti si fratar, kako ćeš to znat, kako ne znaš kako je u braku, istina. Nemam to iskustvo. Ali opet čuješ puno ljudi koji ti govore o tome. Tako da za mene, kako bi rekao, pravi muškarac je upravo osoba koja zna pokazati svoje osjećaje i koji zna razgovarati o onome što ima u srcu. Jer svi misli, kažem, i za mene svetost nije biti super heroj. A mi muškarci mislimo da moramo biti najjači i najsnažniji. Da je Adam bio stvarno snažan i jak, ne bi se dogodilo to što se dogodilo. Mislim, obranio bi Evo, obranio bi cijeli vrt koji je čuo. Jer je on trebao čuvati vrt kao muškarac. Tako da mislim, ta zatvorenost naša nas nigdje ne dovodi. Vidim da to stvara puno problema u obitelji, jer onda, ne znam, dosta muškaraca traži utjehu u alkoholu, u kocki, u tome što nije dobro. Jer nema razgovora, nema dijaloga u obitelji. I nema to, kako bi rekao, one ne znaju, to jest ne znaju. Ne žele iznijeti to svoje osjećaje. A mislim da je to jako, jako bitno. I znam, sigurno ti se dogodilo vidjeti, ne znam, malu djecu, mislim klince, dečkiće koji plaću, onda ne znam, mama ili tata kaže, nemoj plakat, nisi curica. A to nije istina. Mislim, ako on plaće, on treba plakat u tom trenutku. Mislim, on treba pokazati ono što on je. To ne znači da se treba iskriviti u smislu, ne znam, s nekim stvarima, ali treba biti ono što on je, znači, treba pokazati, jer to je pokazivanje muškosti, a ne skrivanje problema i skrivanje svojih stvari. A kako pomoć njima u molitvi? Eto, ima sigurno puno sad nekih novih tih grupa koje rade sa muškarcima, koje, mislim da čak i neko od fratara radi isto tako, ima svoju neku grupu. Ali ja uvijek kažem, ja mogu sad, ne znam, predložiti milijun stvari, ali ako nema ljudi koji će mi odgovoriti na to, ja ne mogu nekome reći šta da radi. Znači, ja mu mogu predložiti, dat mu pomoć, ali ako on to ne želi, uzaludno je. Jer to Bog radi s nama. Konstantno nam daje da slobodno biramo, da imamo slobodnu volju. Želim li ja reći da Bogu ili ne? A muškarci misle da će svojom snagom riješiti stvari, ali ne ide tako u životu.
Josip, sveti Josip, evo, on je pravi primjer muškarca, mislim, pravi primjer muškarca. Znači, cijelo evanđelje šuti, ništa ne govori. Znači, ali branio je Mariju, znači bio uz nju, šta god je bilo, on stajao uz nju, branio je, kako bi rekao, i upravo kada je rekao da Bogu, njegov se život promijenio. I sigurno je on plako i sigurno je on prolazio po teškoće. Mi mislimo da su sveti ljudi, oni koji nemaju probleme, oni koji rješavaju stvari ovako, ali u stvari nije. Imali su i pitanja i sumnje, ali svetost je prepustiti Bogu, znači odabrat kako će uživjeti ispred tih svih problema. A tu nam Bog daje konstantu slobodu, jer Isus Krist je umro upravo zbog toga, da budemo potpuni slobodni. Tako da mislim da se muškarci trebaju potruditi, mislim, ispada kažem, možda je mene nekad strah pričati o tome, neko to bi to tako nazvao, jer kažem, fratar si, pa ono, kak ti to može znat, bla, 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 ali vidimo, ne znam, i kako se sadašnji muškarci i oblače i sve to nekako, ono, sigurno to društvo utječe na sve to, ali ja neću, ne želim suditi nikoga, nije to sad neki sud kako se neko oblači, stvarno to mi, ono, ne mijenja ništa u životu, nego eto, bit u svoje žene, mislim u svoje žene, bit muškarci, kažem, bit ono što jesi, jer upravo je to svetost. A kako se postaje ono što jesi? Poznavanjem Isusa Krista. Jer on, kako kaže sveti Pavo, muškarci, ljubite žene kao što Krist ljubi crkvu. A prije toga kaže, žene budite podložni muževima. Mi ćemo muškarci, eto, žena mora kuhat, peglat, radit sve, a ja moram bit šef kuće. Ali on kaže, ljubite kao što Krist ljubi crkvu. Ja bi radije bio žena, ako smijem to tako reći. Jer lakše biti podložan nego ljubiti crkvu kao što Krist ljubi crkvu. Jer je to jako, jako teško i zahtjevno. Znači, dade život za svoju ženu. I kažem, razumijevanje. Jer bitno je to jako razumijevanje i nema više ja. Kada se uđe u brak, treba postati mi. Šta mi možemo, a ne šta ja mogu. A to je tako. Vidim puno toga da je, ne znam, moj novac, moja plaća, moj auto, ovo, uvijek ta neka podijeljenost. I ne znamo više, kako bi rekao, trpi, to bi to, mislim, ne bi to nazvao, mislim, da, može se reći trpi to, ono, poradi ljubavi. Jer, čuo sam jednu priču da je jedan muškarac imao ženu koja je bila bolesna od Alzheimera i počela se gubiti, stvarno je postala jako loše. I onda su mu neki rekli kao, pa zašto ti svoju ženu ne staviš u neki dom? I kaže on, ali ako ne ljubim sada, kada nema ništa smisla, onda je uzaludna ljubav. To je za mene pravi muškarac. Onaj koji zna ostati tu gdje je i ljubiti ženu takva kakva je. Jer neće uvijek biti cura sređena, neće uvijek imati haljine. Biće i bešminke, nosit će trenirku, bit će ono što ona je. Ali ne želim reći da su žene savršene i da su, ima sudije svega, ima gdje su muškarci bolji od žena, a i obratno. Nisu ni sve majke savršene majke, ni svi očevi savršeni očevi. Mislim, nitko ni ne može to biti, jer prije svega zna se ko je savršen. Ali, kažem, ne treba se, mislim, ne treba bježati od tih problema. Jer, kažu, ljubav je slijepa. Zaljubljenost je slijepa. Ljubav sve vidi. Ali vidi i ljubi tako kakav jesi. To je, pa to je cijelo, Isus kaže onom, bogatašu kad dođe, što mi je činiti da zadobijem kraljevstvo Božje, kaže on, a on ga pogleda i ljubi ga u tom trenutku, znači to je jako bitno, taj Isusov pogled, ali kažem, naš pogled prema osobi koju ljubimo, to je isto jako bitno, jer kada gledaš nekoga s pogledom ljubavi, znači da ga shvaćaš ozbiljno, znači da ti je njegov život jako bitan. Jer mi smo naše majke ili roditelji, mislim, naši roditelji su ono, ja ću spremiti ručak, daću mu novac za školu i to je to. Ne. Prije svega mislim da trebamo gledati našu djecu i s pogledom ljubavi. To je ono što će djetetu ostati. I ljubav između majke i oca. Može imati sve u životu. Ali ako nema ljubavi, uzaludno ti. I muškarac može premještati planine, može biti muškarčina, ne znam, iz moj tata je najjači tata na svijetu i bila je ona emisija na RTL-u davno. Ali ako nema ljubavi, kako kaže sveti Pavao, uzaludno je sve. Ljubav je uvijek konkretna i nikad nije apstraktna. To ne znači ljubav, evo sad ćemo mi cvjetići, ne. Nego ljubiti ono što ti život daje, realnost. Ja volim reći u vidima često puta, Bog voli detalje, ne znam. I to je to, vjerujem. Da ćemo se spasiti po onom što činimo u ovom trenutku, u
našoj realnosti i konkretnosti. Danas kuham, ok, ljubim to što radim. Danas popravljam auto, ok, ljubim to što radim. Danas igram nogomet s djecom, ok. To je to. Mislim, ja znam da je to teško. Nije to sad svima lako. Vrijedi pokušati. Svakako. Znači, zapravo nedostaje od neke prisutnosti. Dakle, uopće se rješavaju, kao što sam naveo, ti problemi, a daću mu novac, daću mu, ne znam, ovoga, najbolji PlayStation, najbolji auto, ono, ali zapravo roditelj nije prisutan u svoje dijete, znači nije čak i prisutan u svog partnera, znači muža, ženu. Dakle, pa onda tu nastaju problemi, znači nema prisutnosti, nema otvorene komunikacije. Pa, to je, može biti, to je jedan najveći uzroka zašto dolazi do tih ovoga kratkih spojeva u obitelji. Pa se mislim, ja bih rekao, postoji možda neka samo fizička prisutnost, ali ne postoji ta neka dubinska prisutnost roditelja. U odgoju djece, ali i u njihovom odnosu, evo. Zato što mislim da isto prije braka, pitanje je kako mi živimo isto. Pa ne radi se samo o tome hoću ja spavat s nekim prije braka, nego jednostavno kakav ja želim život živjeti. Mislim da je pitanje motiva. Ako ja znam motiv zbog kojeg živim, to jest ne zbog kojeg, zbog koga živim, jer meni je motiv netko, a ne nešto. Znači, ako je meni motiv Isus Krist, onda ću znat da svakodnevno trebam živjeti ovo što mi daje moja stvarnost, moja braća. No, ja se naživciram, ja se naljutim, ja ću se posvađati. To je sastavni dio života. A pitanje je koliko sam ja spreman oprostiti, koliko sam ja spreman saslušati drugu osobu. Mislim, razlika između slušat i čut nekoga. Ja tebe cijelo vrijeme čujem. Pitanje je te ja slušam. Mislim. A vjerujem, onaj koji zna slušat, zna ljubit. To je sigurno tako. Jer ako ja znam slušat riječ Božju, znači da ja ljubim Isusa Krista, znači da ja ljubim njega. Jer on mene sluša. Nije da me samo čuje. Ali, naravno, molitva nije da ja njemu kažem, Bože, evo sad mi treba Ferrari jedan novi i treba mi kuća, pa sad ti to sve sredi. Ili sutra idem na ispit ili tako. Molitva je prije svega odnos i molitva je biti, znači stajati u tome gdje jesi. I nije osjećaj. Znači protiv toga idem uvijek. Jer kada mi ljudi kažu, evo, ne znam, ne osjećam ništa, sretan sam kada ljudi ne osjećaju ništa moliti, iskreno. Jer je to bit toga. I upravo to, puno ljudi živi u braku i ne osjećaju onu zaljubljenost. Prijatelju, tu se vidi koliko si ti spreman ljubiti svoju ženu ili svojeg muža. Kada ne osjećaš ništa. To znači da si ljubav je odabir. Znači ja želim odabrati, ljubiti tebe takav kakav jesi, iako ne osjećam ništa. A to ne znači da ću ljubiti bilo koga zato što ne osjećam ništa, ne. Znači ja kada govorim ne želim da se ulazi u neke ekstreme, nego želim reći ja sam izabrao tebe do kraja života. Ali kažem, treba svaki primjer uzeti na osobno. Ovo su dosta, po navodnicima, generalne stvari. Ja sad, neko će ti ispričati neke stvari, ne znam gdje ima nasilje, obitelji, gdje ima svega. I tu je opasno. Primjer, u Italiji za vrijeme sad isto pandemije dosta je narasao broj tih nasilja nad ženama i toga, zato što konstantno zajedno, a nisu se naučili, jer su uvijek mogli pobjeći negdje. I koliko je to dobro, pod navodnicima, ta karantena bila, trebala bi biti dobra. Jer mi možemo možemo odabrati u tim trenucima da meni ona postane dobra. Koliko su ljudi bili spremni ući u taj odnos, pravi odnos sa svojim partnerima i to. Nažalost, alkohol, droga i sve ti neki poroci koji dohode do tog nasilja. I tu se isto ja pitam šta je dobro napraviti kad te neko to pita. Iskreno, ja volim reći da križ, ako smijete tako reći, mislim, možda će me neki krivo shvatiti, ali bez smisla nije potreban križ. Jer Isusov križ ima smisao, spasenje duše, spasenje svih ljudi. To ne znači ja ću trpiti samo bez veze, šutit ću, bit ću budala. Ne, Isus nam je dao i razum, i vjeru, i ljubav, znači on nam daje puno darova, što ja trebam koristiti. Ja znam, pa stariji naši roditelji, koji su, mislim, stariji roditelji koji su bili sve to, su šutili samo jer je tako, eto, to je meni od Boga. A Bog ti dao slobodu. Mislim isto da možeš birati, da možeš odlučiti svoj život. Jer voli, Bog voli našu kreativnost, voli da mi sudjelujemo, voli da mi radimo. Jer to je svetost. Biti kreativan. Kako ću ja sad ispred tog problema izaći bolji, kako ću ja napraviti nešto. Tako da... Ljubav je domišljata zapravo, da. Možemo reći. Naravno. I daje smisao svem, kako si rekao, ovdje, a i prijašnjim svojim nekim intervjuima. Pa eto, naravno.
Da, ovoga, evo da te vratim u tvoje dužnosti, imaš i puno, evo, mogli bismo ovdje završiti. Pa eto, ako bi se mogao za kraj pomoliti evo, za sve nas, ovoga, pa da tu završimo ovaj jako poticajan intervju. Može. Bože, blagoslovi sve one koji su slušali ovaj live, budi u sve nas i molim te da nas uvijek gledaš svojim pogledom ljubavi, kako bismo mi mogli gledati ljude oko nas tim pogledom. Daj nam snage da se ne bojimo odlučiti slijediti tebe. Jer kada god kažemo da tebi, nešto se mijenja na dobro u nama. I želimo ti svakodnevno reći da tvojoj ljubavi, jer ljubav je ta koja će promijeniti ovaj svijet. Ali ljubav prema malim stvarima, prema onome što živimo. I daj nam Duha Svetoga da ne očekujemo velike stvari od drugih ljudi, da ne očekujemo ništa veliko. Mi imamo samo 5 kruhova i 2 ribice, ali tebi stavljamo to na raspolaganje, jer ti si toliko moćan da možeš i od toga učiniti veliko čudo, nahraniti mnogo ljudi. I tebe, Djevice Mario, ti koja si imala čisto srce i ti koja si rekla da sve mogućem Ocu, vodi nas našem prijatelju, učitelju Isusu Kristu, koji živi i kraljuje u vijeke vijekova. Amen. Hvala ti, fra Marine. Hvala te. Intervju. Vidimo možda u Zagrebu. Nadam se. Evo, želim ti puno uspjeha i blagoslova evo, na ovom mjestu na kojem jesi. Da dalje tako svjedočiš ovoga, koliko je važna riječ Božja u našim životima i koliko je važna vjera, svakodnevna vjera, pouzdanje u Boga. Evo, svi vi ostali, evo, pozivam vas da lajkate stranicu Riječ za život, parola Perlavita, jel tako? Mm-hmm. I stranicu profil, Instagram i Facebook profil našeg fra Marina. A ako se želite rasladiti ovoga, ne samo uz Riječ Božju, uz dobru knjigu, ja preporučam Brak utajstvo vjerne ljubavi, koju smo mi preveli i izdali, pa možete se javiti i naručiti tu knjigu. Eto. Eto, budi radosni, sretni, svjedočite radost Božju.